Pozdravljam vas poštovani slušatelji na početku još jednog zrcala radio postaje Mir Međugorje. S vama će biti Ivo Šego i Marija Duganđić. Tema naše današnje emisije udruga Fra Mladen Hrkač, njihov rad i djelovanje. Prošle godine obilježili su 10 godina nesebičnog i požrtvovnog pomaganja bližnjima u potrebi u njihovim najtežim životnim trenucima tijekom liječenja u Zagrebu, daleko i od doma i od sigurne luke. Od prvog dana djelovanja svakodnevna misija udruge je biti na usluzi čovjeku u potrebi, pružiti mu toplu riječ, pokušati mu stvoriti dom daleko od doma, biti prijatelj, brat, druga obitelj, neovisno o vrsti bolesti, spolu, dobi, socijalnom statusu, vjeroispovijesti ili nacionalnosti, a sve to s jednim ciljem, kako se taj čovjek ni u jednom trenutku ne bi osjetio usamljenim, bespomoćnim ili napuštenim. Zahvaljujući jedinstvenom načinu rada i djelovanja te zavidnoj razini kvalitete pružanja socijalnih usluga pripadnicima različitih ranjivih skupina društva, udruga Fra Mladen Hrkač se u ovom razdoblju pozicionirala kao jedna od vodećih humanitarnih organizacija na području Europe. Udruga nastavlja i dalje hrabro koračati putem pomaganja i služenja čovjeku u potrebi, baš onako kako je to radio i pokojni Fra Mladen Hrkač, čije ime udruga ponosno nosi. Tisuće ljudi iz svih krajeva Bosne i Hercegovine i Republike Hrvatske osobno iskusilo tu istinsku dimenziju i veličinu udruge, a svi se slažu u jednome, da je njihova borba bila nemjerljivo lakša zahvaljujući spremnosti brojnih dobrih ljudi koji su se okupili oko ove plemenite zamisli da preuzmu dio tereta tih njihovih životnih križeva. Evo, mi smo nešto rekli o udruzi, ali vidjeli smo uvijek iz iskustva da zapravo o tome najbolje govore sami korisnici. S nama je na telefonskoj liniji gospođa Jelica Filipović, koja je sa svojom kćeri bila korisnica udruge Fra Mladen Hrkač. Jelice, dobro nam došli i dobar vam dan. Dobar dan. Evo, Jelice, hvala lijepa. Jelice, evo, nešto smo mi rekli o udruzi. Svrha ove naše emisije je zapravo upoznati slušatelje s postojanjem jedne ovakve institucije, jedne ovakve udruge. Oni koji odlaze na bolničko liječenje u Zagreb, već to dovoljno govori, su ljudi sa ozbiljnim dijagnozama koji u svojim bolnicama u mjestu svog boravka nisu uspjeli dobiti adekvatnu pomoć. Znači, radi se o teškim situacijama, teškim bolestima i već je to sasvim dovoljno za težinu cijele situacije. Kako ste vi uopće saznali za udrugu? Kako ste došli do njih? Pa, za udrugu Fra Mladen Hrkač saznala sam preko poznanika iz Žepča. Ja sam inače iz Žepča i u par navrata, odnosno 4 puta sam u udruzi boravila sa svojom kćerkom kada smo odlazile na vježbe u Zagrebu tamo. On dijete ima cerebralnu paralizu, pa smo išli na fizikalne vježbe, motoričke i tako dalje. Od poznanika smo saznali Žepča tu, koji su nam preporučili naravno udrugu, prije svega i smještaj i odnos sam ovih svih djelatnika, tako da smo se javili njima. Oni su nas, mislim, prvo su se javili ovima u Zagrebu, oni su nas uputili na svoje sjedište u Širokom Brijegu i tako smo onda s njima iskomunicirali. Uspjeli smo, sreća, da dobijemo mjesto, jer osim zaista, mislim, u današnje vrijeme materijalna pomoć velika s njihove strane i tako da je dosta lakši kad dođete. Prvi put nisam znala što me čeka, a naravno onda idući puta sam, kako bih rekla, prvo sam se tu javljala
i svaki put smo je to bili primljeni, tako da, da mogu samo reći riječi hvale što se tiče njihovog odnosa prema nama. Znači, vi se javite, evo reći ćemo odmah i za naše slušatelje brojeve telefona. Oni koji imaju potrebu za pomoći udruge Fra Mladen Hrkač, a žive u Bosni i Hercegovini, najbolje da se jave u sjedište udruge u Širokom Brijegu, a to je broj 063-702-612. A ukoliko živite, boravite u Republici Hrvatskoj, onda zovite, dragi slušatelji, direktno u sjedište udruge u Zagrebu na broj 099-5533-111. I onda ćete dobiti daljnje informacije, evo kao i naša gospođa Jelica. Jelice, znači, 4 puta ste bili gore, išli ste sa svojom kćerkom, bili ste joj pratnja, imali ste smještaj u udruzi. Što vam je udruga dala, što vam je pružila? Što zapravo je udruga Fra Mladen Hrkač daje svojim korisnicima? Pa, prvenstveno, znači, ne znam kako bih vam rekla. Eto, dođite kao da ste došli u svoj stan, evo. Znači, sve vas dočeka od prehrane, od higijenskih potrepština, od uređaja, aparata, naravno soba odvojena za vas, vaše dijete, prilagođeno je sve, recimo invalidima, u ovom slučaju gdje smo mi bile smještene, znači sve, i uvijek ste u kontaktu sa djelatnicima, obilaze vas, neki, mislim, kako bi rekla, ko poznanici nekakvi, eto. Dolazite kod prijatelja, evo, mogu tako se izraziti. Kad se dođe jedan tako veliki grad i strka je u glavi velika, osim poteškoća koje se ima, imaju li oni vremena, mogućnosti pomoći u tom snalaženju u velikom gradu? Kako to izgleda? Pa imaju, svakako da imaju. Evo, mi svaki put kad dođemo moramo, recimo, u sinu hodalcu prebaciti tamo gdje ona vježba. Znači, osiguraju nam prijevoz ako treba, ako je kiša. Znači, ako se mi njima javimo, ružno vrijeme naravno, ako je onda, a između ostalog i ove, kako bi rekla, ajmo reći, izvan te neke aktivnosti razne. Znači, baš smo bili, svaki put imali neke ture obilaska grada, upoznavanja grada. Evo, ja mogu gospođu Vlatku da pohvalim. Jako zna puno i svaki put smo išli, jako zanimljivih priča i na zanimljiva mjesta nas odveze i tako, što se tiče, i toga je bilo. Znači, nastoje da vam to liječenje ne bude, da ima i da bude začinjeno i nečim lijepim, pozitivnim. Upravo tako, da se, što kaže, malo i odmakneš, eto, mislim, upoznaš jednostavno grad, evo, s te strane je bilo. Onda isto tako, moja kći Lucija, ona ima 8 godina, znači isto kad smo bili, uvijek je neko od tih djelatnica dolazio, s njom provodio vrijeme, u igri, nekad kuhanje, nekad samo priča, ali znači uvijek je neko dolazio do nas, kako bih rekla, raspitivo se za nas i kako nam je uopće, jer većinom smo izboravili duže vrijeme, nismo mi sad bile tjedan, dva, ili ne znam, ja uvijek smo bile po više tjedana smještene tu i uvijek, mislim, uvijek su bili na raspolaganju, tako ću reći, znači, organizirani su, ajde rećemo, i na tom nivou. Da, dakle, osim vježbi koje je imala u stručnim institucijama, imala je ona i dodatni rad s volonterima u samoj udruzi. Da, upravo tako, znači baš to, barem dva put jedno je netko dolazio ili je se igrala onako u vrijeme u igri ili da je kuhala sa njima i tako je. Svašta. Uglavnom, aktivnosti koje su njoj bile prilagođene. Da. Vrlo često ljudi kažu da osim te materijalne pomoći im se čini da je zapravo najviše što dobiju ta emocionalna, psihološka pomoć i potpora. Pa kako jeste, ste vi to doživjeli? Jeste, jer s jedne strane dođete u veći grad, nije veći, veliki je za nas, barem koji dolazimo iz manjih mjesta. I tih, nedostaju ti tvoji, mi smo bili u vremenu korone, kad su malo drugačija pravila i svašta nešto. Ne možeš ti, kako bih ja rekla, neke stvari sam izgurat, onda tako kad s nekim drugim popričaš, dosta je drugačije.
Težina se podijeli, da. Da, malo se podijeli, težina nije da baš razumiju te ljudi, jednostavno dosta je lakše. Ja evo mogu reći iz osobnog iskustva da ako mislim treba ću ići vjerovatno još i koji put i opet ću im se javiti, nadam se da će biti mjesta, a što onako sve riječi pohvali, što se tiče stvarno odnosa prema korisnicima. Barem ja nisam susrela neke negativne komentare ili ne znam ti nije, ipak je tu morate sad da dođete, a sve vas dočeka. Mislim, kogod ima obitelj, razumije šta kad ja kažem sve. Znači i uređaj i potrepštine i onda još plus imate te neke razne aktivnosti koje jednostavno ljudi sudjeluju s vama, motiviraju vas naravno i što možda ne bi nekada vi sigurno ne bi otišla negdje pogledat, razgledat nešto, a kad odeš neki finog ti objasni sve o čemu je riječ, da, dosta to drugačije. Mislim, meni je, imam zaista ugodno iskustvo što se tiče to udruge Promaden Hrkač. Jelice, ime svih naših slušatelja i eventualnih korisnika budućih koje je vaše iskustvo ohrabrilo, hvala vam od srca i svako vam dobro. Hvala i vama, još jedan put se zahvaljujem ja i osnivačima udruge i vama na kraj krajeva na pozivu i što pratite na ovaj način njihov rad. Svima bih preporučila, nadam se da će, što kaže, imati sredstava da nastavi sa svojim radom, jer zaista udruga je hvale vrijedna u svakom slučaju. Jelice, hvala vam. Hvala i vama. Evo i mi ćemo dodati ovome da dok nas slušate, poštovani slušatelji, možete pomoći radu udruge pozivom na humanitarni broj telefona. Za područje Bosne i Hercegovine je to broj 17000, a u Republici Hrvatskoj 060-9999. Mi ćemo napraviti kratku glazbenu stanku. Ostanite s nama, za koji trenutak smo ponovno zajedno. Poštovani slušatelji, u tijeku je emisija Zrcalo, radio postaje Mir Međugorje. Evo, čuli smo jednu korisnicu u prethodnim minutama. Nastavljamo s našim razgovorom o humanitarnoj udruzi Fra Mladen Hrkač. S nama je još jedna korisnica udruge, gospođa Martina Perak. Dobar vam dan i u ime svih naših slušatelja želim vam iskrenu dobrodošlicu. Evo, hvala vam što ste se odazvali na naš poziv podijeliti s nama iskustvo koje ste imali u udruzi. Vi ste pratnja sinu Stjepanu. Što se dogodilo? Kako ste uopće čuli za udrugu Fra Mladen Hrkač? Pa za udrugu sam čula u bolnici preko socijalne radnice. Oni su me spojili sa gospodičnom Ninom i ja sam otišla kod njih i bilo mi je jako lijepo. Svi su mi jako puno pomogli u tim prvim danima kad sam bila sva izgubljena. Imali smo i psihološku pomoć i mislim, bilo baš su svi jako ljubazni i srdačni i što su vam pružili? Znači, vi ste bili u situaciji da ste već bili u bolnici s djetetom, niste uopće znali za postojanje te udruge. Evo, spojili ste se s njima. Možete li se prisjetiti, evo, osvrnuti se, kako je to izgledalo, sve to teško, bolno što ste prolazili bez udruge i poslije s udrugom? Što se promijenilo? Pa evo, u udruzi dobijete, znači imate stan, imate ljude koji se brinu, ako vam je teško možete popričat, možete izaći s njima prošetat, imate, znači ako vam nešto treba mogu vam donijeti. Mislim, dobijete, mi smo konkretno bili za Božić, dobili smo i bonove i djeci smo omogućili da dođe u tom teškom razdoblju
kada Božić si sam, znači mogli su biti, mogli doći i oni, muž i djeca i stvarno baš ljubazni su, prihvate vas, pobrinu se za vas, mislim, baš ono... Sve što je potrebno. Da, dobijete i stan i hranu u tom teškom razdoblju i psihološku pomoć i riječi tople, utjehe i ljudi su, svi su stvarno preljubazni. Možete im se obratiti u bilo koje doba dana, ako vam nešto treba, ako stvarno, imam sam riječi hvale za udrugu. Osim eto, te emocionalne ljudske pomoći, nije zanemariva ni ta materijalna pomoć. Je, to je stvarno. Što ste dobili u tom, evo, od materijalnog? Čisto da ljudi znaju kako im se može pomoći. Da, dobili smo, znači može se dobiti putni za gorivo, znači kad idete... Od kuće do... Iz nekog grada do Zagreba? Da, do Zagreba. Znači, mi smo dobili bonove u DM-u, djeca i ja i u Milleru. Dobijete hranu, ono osnovnu, za tam možete si kuhati i meso i povrće i tjesteninu, koliko se ja se sjećam, ulje. Sve imate tamo obezbjeđeno. I imate i što je meni puno značilo, i sušilca i perilca za vešeli. To je pod mene bio slučaj u malom djetetu koji se puno se prljo i ono, sve higijenske potrepštine imate stvarno. A kako je izgledao, da, znači sve ono što je čovjeku potrebno za normalno funkcioniranje. Da, baš tako, da. A kako je izgledao taj Božić, evo, u udruzi daleko od doma? Pa, toplo. Čak nas je i ovaj predsjednik udruge, gospodin Soldo, došao obić, poželit nam sretan Božić. Mislim, lijepo, inako, osjećaš se prihvaćeno, ko kod kuće, baš ono, toplo, tako da kažem. Teško ti je, jer nisi kod kuće, dijete ti je bolesno, ali opet osjećaš se, kako da kažem, lijepo je jer su tam svi su jako ljubazni, svi su susretljivi, imaš osjećaj kao da si u obitelji, kao nekoj. Ljudi često znaju reći da nekako ta bol, patnja zbog bolesti koja se prolazi, jer da, zapravo korisnici udruge su ljudi koji imaju takav oblik oboljenja ili bolesti da se ne mogu liječiti u svojoj lokalnoj bolnici Osijek, Pula, Slavonski Brod, Split, Sarajevo, Mostar, nego trebaju ići na klinike u Zagrebu, znači radi se o ozbiljnim oboljenjima, teškim situacijama, ali kažu ljudi da unatoč svemu tome, nekako kad su zajedno s drugima, kao da to se podijeli, nestane, umanji. Je, to je istina. Meni su i korisnici jako puno pomogli, jer ja sam bila po cijele dane, sam ja bila u bolnici, i onda kad dođeš i kad te dočeka ono ručak, kad ti neko ručak večera, i to u mom slučaju bila, osjećaš se nekak, ne znam, lijepo, toplo, baš ono kad vidiš da ti i drugi ljudi koji su problemima, možda i veći od mog problema, a opet su ti, nekak ti gledaju pomoć i razvesel te, ne znam, tak da ono. Teško je riječima sve to opisati. Da, je. Martina, u ime svih naših slušatelja od srca vam hvala što ste podijelili ovo iskustvo s nama. Hvala vama. Svako vam dobro. I hvala udruzi.
Hvala vam lijepa. Dragi slušatelji, u svu ljubav koju dobivaju od svojih najmilijih te u svu podršku koju imaju u ovoj udruzi, oni trebaju i pomoć svih nas. To možete učiniti, evo i dok slušate ili kasnije, pozivom na brojeve humanitarnih telefona. U Bosni i Hercegovini je to broj 17000, pozivom na taj broj donirate 2 konvertibilne marke, a u Republici Hrvatskoj je broj 060-9999, pozivom na taj humanitarni broj donirate 6,25 kuna. Ima još jedan jako jednostavan i učinkovit način pomoći za koji predstavnici udruge ističu da je njihova najveća snaga i sigurnost. Zašto? Riječ je o modelu pomoći putem trajnog naloga. Mjesečni iznos koji osobe, netko od vas, odvaja u okviru ovog modela je simboličan. To je vrijednost jedne kave, jednog soka ili kolača. To možete učiniti na način da osobno odete u vašu banku i navedete da u korist računa udruge Fra Mladen Hrkač svaki mjesec želite odvajati iznos za koji ste se odlučili. Sve potrebne informacije o računima udruge kao i druge informacije o udruzi možete naći na njihovoj web stranici www.humh.hr, ali i putem njihove vlastite mobilne aplikacije Pomozimo zajedno. I za kraj, jednako važno kao i sve ostalo, ukoliko trebate pomoć, a to je i svrha ove naše emisije da predstavimo rad udruge svima vama kojima je to potrebno, ili ako trebate savjet od udruge, najbolje je da se javite na kontakt brojeve mobitela. Ukoliko zovete iz Bosne i Hercegovine, nazovite na broj predstavništva udruge u Širokom Brijegu 063-702-612. A ukoliko zovete iz Hrvatske, zovite direktno u sjedište udruge u Zagrebu na broj 099-55-33-111. Poštovani slušatelji, evo bilo je to još jedno zrcalo Radio Postaje Mir Međugorje. Do našeg sljedećeg susreta za tjedan dana u ovo isto vrijeme, mir i svako dobro vam žele Ivo Šego i Marija Duganđić.